Što se tiče popisa, vratari Novi Kotarski, Nikola Čavrina, Karlo Sentić, obrana Boško Šutao, David Čolina, Mario Vušković, Josip Šutao, Nikola Soldo, Hrvoje Smolčić, Josip Stanišić i Roko Jurišić. Vezna linija Martin Baturina, Jurica Pršir, Luka Sučić, Toni Fruk, Veldin Hođa, Luka Stojković i u napadu Antonio Marin, Roko Šimić, Lukas Hačeventa, Stipe Bijuk, Gabriel Vidović, Dion Drena Beljo i Igor Matanović. Evo, kratko igra, samo pogled na tim utakmicama Norveška i Estonija, znamo što nam je svima želja. Da, ta prva utakmica s Norveškom će vrlo vjerojatno odrediti našu poziciju u ovoj našoj grupi. Koliko god sad stvari na tablici gleda dosta dobro za nas, imamo igrati utakmicu više i to nezgodno gostovanje u Norveškoj ne baš idealan moment za nas, budući da neki igrači su već završili sezone, neki će završiti u vikendu, utakmice će biti neki dva tjedna iza toga i dok Norvežani su tek na neki način, budući da su u trećem mjesecu krenuli prvenstvo sad u nekom optimalnom stanju, ali šta je tu je, moramo pokazati ono što smo pokazivali praktički u gotovo cijelom periodu kvalifikacija i izboriti pobjedu koja će nam osigurati prvo mjesto u grupi.